Kad ćemo himnu? Ma ne, himnu treba odmah na početku. Prije svega. Za sve poginule. To je poslije himna. Toli, koliko si zbrojao? Prvo sam ovo svima. Evo sad bih vas molio za minutu šutnje za sve pokojne naše drage koji su bili članovi NK Vrapče, evo i vojili svoj klub da se njih sjetimo i mali su nam. Neka im je vječna slava i hvala. Dobar večer, dobrodošli na izbornu skupštinu našeg kluba NK Vrapče dana 26.11.2023. godine. Hvala vam svima što ste došli. Evo i u ime predsjednika ili sam predsjednik ko hoće neka kaže samo par uvodnih riječi. Pa evo. Dobro. Poštovani dame i gospodo, zadovoljstvo nas je pozdraviti na današnjoj izbornoj skupštini Nogometnog kluba Vrapče u ime vršitelja dužnosti predsjednika gospodina Hrvoja Marića. Obzirom i gospodinu Mariću mandat istekao, opunomoćen sam kao njegov punomoćnik za vršenje ove uloge u svojevrsnom pravnom vakuumu do izbora novog vodstva i tijela Nogometnog kluba Vrapče. U tom smislu, u ime gospodina Marića izražavam nadu i želje u daljnji razvoj i uspjehe Nogometnog kluba Vrapče na tragu dosadašnjeg djelovanja. Inače, moje ime je Aleksandar Jovsović, odvjetnik u Zagrebu, dok bi sada onda sukladno poslovniku priloženom uz poziv nastavili sa održavanjem današnje izborne skupštine. Na tragu toga, obzirom na točke poslovnika, prvi korak bio bi izbor tragom prijedloga zapisničara i 2 ovjerovitelja zapisnika za današnju izbornu skupštinu. I ovdje se predlaže za zapisničara gospodin Željko Vidmar, ovdje nazočan, s moje desne. Dalje gospodin Marin Matijević, dalje ovdje. I drugi ovjerovitelj zapisnika gospodin Alojzije Pakrac, da li je on ovdje nazočan? Je. Dobro, tu smo. Ukoliko smo suglasni s time da su oni naravno podobni za predloženu funkcije, predlažem da pristupimo samom glasovanju dizanjem desne ruke u zrak. Znači, ko je za predmetne zapisničare i ovjerovitelje? Brojenje, gospodine predsjedniče. To je svih 45. Dobro, mislim da prijedlog je usvojen. Kole, ti brojiš. Malo se konstituje. Zapisničar koji je. Dalje bismo temeljem članka 7 krenuli na prijedlog članova radnog predsjedništva. Isto se sastoji od predsjednika i 2 člana. Ovdje je riječ o osobama predsjednik gospodin Danijel Matijević, ovdje nazočan, gospodin Marko Pakrac kao član i drugi, odnosno treći član, gospodin Zoran Karlović. Ko je za predložene? U redu. Prihvaća se da. Sljedeći korak
Prijedlog izbornog povjerenstva izborne skupštine NK Vrapče. Za voditelja predlaže se gospodin Mario Kolevski. Dalje nazočan. Član Ivica Stubičar. I drugi član, odnosno treći, gospodin Duško Brnbota. Tko je za? U redu, prihvaća se prijedlog o imenovanju izbornog povjerenstva izborne skupštine NK Vrapče. Sljedeće, predlažem provođenje verifikacije nazočnih na sjednici izborne skupštine NK Vrapče na način da predsjednik radnog predsjedništva podnese izvješće, daje mu riječ o broju nazočnih članova na skupštini i provede verifikaciju. Molio bih voditelja izbornog povjerenstva da izvrši pregled u članove današnje skupštine. Dobro, evo potvrdili smo da imamo kvorum, što znači da koliko ima? 46. Video poziv koji su dali osobne podatke da se potvrdi da su to oni. Dobro. Ok, znači kada smo sada potvrdili, možemo krenuti sa dnevnim redom. Znači imamo dnevni red. Prvo je... Da, predlaže se, tu su točke. Aha, predlaže se otvaranje sjednice izborne skupštine NK Vrapče, izbor radnih tijela izborne skupštine, to smo odradili. Izbor zapisničara 2 vjerovnika i to smo isto odradili. Izbor radnog predsjednika, to smo odradili. I izbor povjerenstva. Ok, tu prvo to smo odradili. Verifikaciju broja smo odradili. Upisivanje poslovnika, usvajanje poslovnika o radu sjednice izborne skupštine NK Vrapče od dana 26.2023. Glasovanje. Da, to je ovo. Aha, ovo ćemo glasati o poslovniku. Moramo glasati o poslovniku. A? Da. A ništa, da li se hoćemo usvojiti poslovnik? Može? Dobro, poslovnik je usvojen. Dolazi se na izvješće, to je gospodin. Aha, dolazi se na izvješće o radu i financijsko poslovanje u NK Vrapča 2022-2023. godinu. Poštovanje i dobro večer, hvala svima koji su večeras došli na dužnosti u našoj skupštini. Ja se ispričavam, imam govornu manu nakon preboljenja korone, pa me možda nećete svi dobro razumjeti, ali bit ću kratak. Znači, financijsko izvješće za 2022. godinu bilo je u kunama i ukupan prihod našeg nogometnog kluba Vrapče je bio 1.781.890 kuna ili današnjih 236.407 eura. Rashodi u istom tom razdoblju od 1.1.22. do 31.12.22. su 1.882.550 kuna ili današnjih 249.857 eura. Od sredstava koje dobijamo kao nogometni klub grada za korištenje objekta dobili smo u prošloj godini 297.667 kuna, utrošili smo 298.000 kuna. Natjecanje sportaša dobili smo 53.189 kuna, utrošili smo 365.869 kuna, dakle 312.000 kuna košta natjecanje nogometnog kluba Vrapče u polusezoni više nego što od Gradskog ureda za obrazovanje i šport i od Nogometnog saveza grada Zagreba. I za stručni rad dobili smo u prošloj godini 213.829 kuna i toliko smo i platili naše profesionalne trenere. Što se tiče 2023. godine, sa današnjim danom uvedeno, ukupan prihod iznosi 231.387 eura, 59.109 eura. I za stručni rad dobili smo 28.669 eura i utrošili smo 28.373 eura,
jer naši profesionalni treneri imaju dar u naravi na kraju godine, znači ovo može biti kompletno izvješće budući da godina je u tijeku i pri kraju smo 11. mjeseca. Znači, od grada Zagreba, od države Hrvatske smo uprihodovali ukupno 79.604 eura dobili od saveza. A što se tiče pojedinačno, mislim da bi ova skupština trajala do jutra da vam krenem, ali mogu vam samo se pohvaliti sa novom činjenicom da u ovoj godini smo uspjeli od članarina omladinskog pogona prikupiti 118.046 eura. Stvorili smo 18 natjecateljskih ekipa, znači 18 momčadi koji se natječu službeno pod HNS-om ili pod Zagrebačkim nogometnim savezom. Od 274 igrača omladinskog pogona došli smo na 449 registriranih igrača nogometnog kluba Vrapče. Znači to je jako lijepi uspjeh omladinskog pogona i čestitam bivšoj upravi, na čelu sa predsjednikom Marićem, do predsjednikom gospodinom Krunoslavom Penzerom, do predsjednikom gospodinom Zdenkom Meštovićem, članom uprave gospodinom Ivanom Kovačicom i članom uprave gospodinom Marku Pakracu. Svaka čast na tome. Seniori znate sami kako nam stoje, osim malo jučer kad su zabrljali, imaju velike izglede i velike šanse da se plasiraju do ranih natjecanja. Eto, to je što se tiče mene za sada. Plan za sljedeću godinu je jako teško napraviti nama minimalno kojim troškovima ove 2 godine treba da bi klub funkcionirao bez nekih većih ulaganja, a imali smo ih, minimalno 350.000 eura bi mi trebali uprihodovati da bismo mogli uopće funkcionirati normalno, ispunjavati sve obveze. Htio sam još dužno reći da ne postoji ni jedan igrač, niti jedan trener, ni jedan djelatnik u nogometnom klubu Vrapče koji nije dobio svoju naknadu ili plaću, naknadu za sportaša amatera ili bilo koji vid nagrade već uključen. Imamo 2 zaposlenika u klubu, oni uredno, ne postoji jednostavno 1 cent da je neko dužan za ove bivše uprave i jednom igraču i jednom djelatniku klubu. Hvala. Ok, čuli smo izvješće, a sada otvaram raspravu o ovome, ako ima pitanja ili bilo čeg nejasnoća, slobodno, evo. Znači, mi smo kao imali 270 klinaca do ove uprave. Da. Je, upaljeno, samo bliže stavite u... Da, imali smo 274 igrača u omladinskom pogonu, sad imamo 449 igrača, to je nekih 63% više djece nego što je bilo. A hoćete reći da niko nije otišao u te 2 godine? Otišlo je, djeca... Da je došlo jako puno više. Djeca dolaze i djeca odlaze, naravno, ali mi smo zadržali veliki broj djece zahvaljujući tome što smo svoje djeci, kad naš jedan popularni trener vole veći, debeli i mršavi, i igraju utakmice i svi su važni. Dakle, nismo dozvolili nijedne generaciji gdje ih je viška tipa godište 2010. Ima 42 igrača, trener treba realno 20 igrača za takmičenje, on je uspio zadržati svih 42 jer smo stvorili još jednu momčad koja se natječe i tih 22 igrača. Ja sam htio drugo pitanje postaviti, znači ako je razlika 200 klinaca, u principu razlika. Pa je. Moram to pročitati poslije ovoga. Nama je došlo u 2 godine to je pitanje za ljude koji su to prije mene vodili statistiku i vodili i pratili omladinski pogon. Ja sam sa Krešom Novakom, nažalost nije danas ovdje, započeo ažurno pratiti, voditi evidencije svih trenera i tako smo dobili tako. Znači, 2 godine naša kao sadašnja uprava je okrenala 200 klinaca. Pa? Znači, mislim, vjerojatno su bili ovdje, ali nisu bili... 200 klinaca u 2 godine... Pa možda nisu bili dovoljno talentirani pa nisu ušli u evidenciju. Ne znam kad bi rekao. Ja nemam odgovor na to pitanje, ja mogu znati ono što ja vidim, a ne ono što pretpostavljam. Tu je svijedio gospodin Krešo Nova koji je prvi uveo evidenciju, a ja se priključio ovoj upravi nakon 4 mjeseca što je već radila. Mogu ja nešto reći? Nadam. Lojzek mogući. Egzotus klinaca od 5, 6, 7, 8 godina. Trebaš se prvo prepitati koliko je sad tih klinaca došlo. Znači od prošle godine i ove godine koliko je došlo tih klinaca. A te djece imamo najviše.
Najviše imamo djece, znači Limača 2, Zagića 2, Limača 2, to je moguće. Da je došlo 200 To je došlo, nije otišlo. Otišlo je na kapalj, otišli su nam svi najbolji dječaci koji imamo u klubu, su otišli. A došlo je jako puno djeci, jako. Koliko u te 2 godine je otišlo juniora da je prestalo igrati nogomet ili kadeta isto tako? Koliko juniora kadeta ima ove godine ima? A ne znam. Evo, znam koliko ima klinaca, 450, a imali smo, a kad je ovo došlo, bilo je 270. Znači, pitanje samo... Dobro, bit će i točka ratno, pa isto možemo. Mislim da to već spada po točku razno, ali nove djece, gospodine Kraus, je moglo doći maksimalno 30, da budem precizan, 31 je novi, to su ova djeca iz vrtića, 17, 18 i niže godište. Znači, to je samo 31 igrač, to nije ta razlika od 200 što gospodin Bakran spominje, to je velika razlika. Imamo 31 registriranog juniora, imamo 2 momčadi juniora što prošle godine nismo imali. Mi trenutno imamo 39 kadeta, imamo 2 momčadi kadeta što smo imali prošle godine. Sad imamo starije pionira 2 i 9 godište 19. Onda imamo 2010. godište 40 igrača, to vode 2 trenera, gospodin Blažević i gospodin Kraut. Ko je za? Jeste probali glasove? Ko je protiv? Jesmo. Dobro. Je li ima ko protiv? Suzdržan? Niko? Dobro. Znači to je jednoglasno. Koliko glasova? Koliko je to glasova onda? 46. Jednoglasno, tako. Dobro, znači evo imamo odluku, znači usvaja se izvješće o radu i financijskom poslovanju NK Vrapče za 2022. godinu bez izmjena i dopuna. Usvaja se izvješće o radu i financijskom poslovanju NK Vrapče za 2023. godinu bez izmjena i dopuna. Dobro, ovu odluku stupa na snagu danom donošenja. Kojeg datuma? Dobro, to je to. 6. Idemo u sljedeću točku razrješenja. Ok, idemo na sljedeću točku dnevnog reda, to je razrješenje dužnosti dosadašnjih osoba ovlaštenih za zastupanje NK Vrapča, predsjednika, dopredsjednika i tajnika. Ne? Znači, predsjedniku Hrvoju Mariću istekao je mandat 7. listopada 2023. godine, dopredsjednik Krunoslav Penzer dao ostavku na mjesto dopredsjednika kluba, dok je tajnik Zlatko Žapčić za vrijeme mandata preminuo. Ne? Sad bi znači stavio na glasovanje da smo svi da se razriješe dužnosti ovih koji su ostali. Ko je za? Dobro, to je sve jednoglasno. Dobro, evo, znači to znači. To sad riješimo, on ćemo ovo prići na točku izbora predsjednika i dva dopredsjednika za novu upravu NK Vrapča. Pa, ili ima neko da se javlja evo za predsjednika ili ima neko prijedlog nekoga za predsjednika Vrapča? Marko Pakrac. Dobro, ali prvo za predsjednika Marko Pakrac, dobro, i ko još? Ja predlažem za predsjednika Hrvoja Marića. Dobro, i Hrvoja Marića, u redu. Također, Hrvoja Marića, dobro. Hoćemo onda prvo glasati za predsjednika, pa ćemo onda za dva do predsjednika, jel može? Ajde, dobro, onda hoćemo ovo glasati za tebe. Dobro, ajde, ko je onda da predsjednik ko je za Hrvoja Marića pristupam glasom da bude predsjednik kluba za sljedeće 4 godine? Koliko je to? Imamo protiv suzdržan. Dobro, evo ček da izbroj glasa. Jesi izbrojao? Nije jednoglasno, pritat ćemo sve. Nije jednoglasno. Nije 46. Vidit ću koliko je protiv i oduzeti. Da. Dobro, 43. A ima ko protiv? Nema niko, ima ko suzdržan? Nema niko. Di? 3 su suzdržano. 3 su suzdržana. Nije niko digao ruku. Ali nisu ni digli ruku za ništa. Nisu digli ruku za ništa, pa ni ne mora dići pa ima dovoljno broj glasova, ne 43. Onda 43, 0 i 3 suzdržana. Da, dobro. Ok, onda smo potvrdili da je Hrvoje Marić predsjednik. Znači sada biramo samo malo prosto. Dobro, samo malo, sada još moramo izabrati, znači 2 dopredsjednika i članova uprave, znači
Ko se još javlja za potpredsjednika? Ili ako neko predlaže nekoga? Ja predlažem Zdenka Meštrovića. Samo malo tišina, molim vas, samo polako. Recite jedan po jedan. Znači, za jednog dopredsjednika gospodin Kljajić. Zdenko Meštrović. Za drugi... Ja ga predlažem. Dobro, ako se predložio, moramo interglasati. Znači, drugi je Zdenko Meštrović. Mogu ja? Može, da. Ja predlažem gospodina Kljajića i gospodina Gregurića. I gospodin Gregurić Siniša. Da. Dobro, mi sad tu imamo 3 osobe. Trebali bi prvo... 3. Trebali bi prvo izglasati ovoga 2 dopredsjednika, znači još 2 člana uprave. Znači, ajmo prvo... Znači, Osman ti diže ruku. Morate prihvatiti kandidaturu. Da, naravno, da. Da li vi prihvaćate svi ovoga kandidaturu? Jedno po jedno. Da li vi prihvaćate? To sam mislio, osobe, da. Gospodin Kljajić, da li prihvaćate? Prihvaćate. Gospodin Zdenko Meštrović? Ne prihvaćam. Siniša Gregurić? Ne prihvaćam. Dobro, onda ćemo glasati sada ćemo glasati onda za prvog dopredsjednika. Još i prijedlog jedan dole, može jedan. Aha, možete. Gospodin Jurak. Jurak, koji Jurak? Banana. Ali, je li nazočan? Da li on prihvaća? Ali to jedan dopredsjednik, treba nam 2 dopredsjednika, ne? Jedan je Kljajić, dobro glas. A drugi, kaj nema ga? Možemo glasati po njegovu čistosti. Pa vjerojatno da, i vraga, on se mora prihvatiti. Da, moram da Ima predlog. Predlažem Marka Pakraca. Dobro, ajde, stavit ćemo Marko Pakraca. Ne prihvaćam Marko Pakraca. Recite, gospodin Konstantin. Nismo u birtiji, daj se malo smiriti. Dobro, staviš jedan Tom Kačinari. Tom Kačinari. Evo, gospodine Tom, da li vi prihvaćate, ne? Ne, hvala. Sulično je komentirao. Dok Marko Pakrac prihvaća. A imamo 2 kandidata i godinu. Da. Imamo jedno i Juraka. Da, ali... Imate 2 kandidata, Kljajić i Pakrac. Tako, da. Zapitajte gospodina Marka Pakraca da... Ne prihvaća. Sam da rekao da ne prihvaća. Ne prihvaća. Ajmo dalje. Jurak Krešimir nije ovdje. Krešimira Novaka, a Juraka sam ja predložio. Ali da li Jurak može, njega nema ovdje. Ako nije to, onda ne prihvaća. Reci. Imam ja četiri. Gospodin predsjednik, Još nekoga može za predložiti, ne? Recite. Da li Alojzije prihvaća? Ne vodite to, da idemo kraju. Da li Alojzije prihvaća kandidaturu? Evo, Alojzije Pakrac prihvaća kandidaturu. Dobro, evo našli smo 2 kandidata, sad ćemo to dati na glasanje. Znači, prvi kandidat Dejan Kljajić, tko je za? Jesi izbrojao? Dobro, jesi izbrojao glasa. Dobro, ima li tko protiv? Suzdržan? Dobro, znači koliko je to? 42-04. Dobro, znači to smo usvojili sa 42-04 suzdržana. I drugi dopredsjednik, znači Alojzije Pakrac. Tko je za? Dačija, ko vozi Dačiju? Dobro. Dačija, ko vozi Dačiju? Dobro, ajde samo da ovo izglasimo, pa evo. Dobro, tko je za Alojzija Pakraca? Dobro. Ima ko protiv? Ima ko suzdržan? Jedan suzdržan. I ostali suzdržan. 45. Dobro, evo. Uspjeli smo izabrati. Aha, idemo dalje. I sada još imamo za izabrati 2 člana uprave koja će popuniti upravnog odbora NK Vrapča. Znači, otvara se rasprava o prijedlozima za 2 nova člana upravnog odbora NK Vrapča. Ja predlažem gospodina Stanka Vidaka. Piši.
Katelu. Marko Katelu. Dobro, stavno. Gospodine Vidak, Da li prihvaćate? Marko Katelu. Gospodin Marko Kato, da li prihvaćate? Prihvaćam. Mogu ja predložiti isto? Miroslav Jedvaj. Nema ga, znači ne može. Ok, ajmo glasovanje. Dobro, ajmo odmah pristupiti glasovanju. Tko je za Stanka Vidaka? Molim vas, dignite ruke, tko je za? Ko je taj Stanko Vidak? Dobro, ima ko protiv? Dobro, to je svi su za. 46:0. I može... Mi s mikrofonom, da li vi glasate isto? Da, svi mi glasimo, da. Aha, oprostite. I Marko Katura, drugi, upravo tko je za? Dobro, to isto su svi za. Gospodine Kolevski, sve u redu? Sve u redu. Dobro, to isto će 10% za. I donosi se odluka. I donosi se odluka koja stupa na snagu odmah. Aha, dobro. Sad ćemo pristupiti izboru 3 člana nadzornog odbora NK Vrapča. Koja su to imena bila? Molim prijedloge. Prijedloge, da li ima neko? Nadzorni odbor. Gospod Zoran Karlović. Marin Matijević. Zoran Karlović. Može Marin Matijević. Gospodin Stubi, ja predlažem gospodina Stubičara. Piše Marin Matijević. I Ivan Drenski. Daniel Matijević. Koliko članova treba? 3. Imamo 4 kandidata. Recite. Daniel. Ivan Drenski. Da li vi sad, gospodin Ivan Drenski, prihvaćate kandidaturu? Ne. Dobro, gospodin Karlović. Vi da? Ja ću prihvatiti kandidaturu. A Marin Matijević. A Marin Matijević, da li vi prihvaćate? Prije, sad više ne. Dobro, gledaj. Ovo je točka razno bila izborna skupština. Ima čovjek pravo postaviti pitanje. Evo ja ću vam kratko objasniti, znači nije došlo nije u razvoju, jednostavno je došlo do, nismo se složili u komunikaciji oko vođenja kluba i oko financijskih stvari, evo. Znači ništa tu, nikakve svađe, nikakvog razdora. Gospodin Marić ima svoju neku viziju, mi imamo neku svoju viziju i tu se mi nismo poklopili i nije došlo neke komunikacije, znači nikakvog nema tu ni zle krvi, ni ničega, eto. A može u budućnosti doći do nekakve ponovnog suradnje? Uvijek može doći do nekakve suradnje, znači nije problem nikakve suradnje, jednostavno, eto. Znači da se nemamo, nisu mala djeca. Klub je, mi smo tu svi za klub, nije tu niko protiv kluba. Klub se ne namata na plotu, nek se radi u klubskim prostorijama. A tu ima svega, ima puno priča da se krade, da se ne zna šta. Znači ja sam prvi za to ako je neko nešto ukro, jer to moj kum, jer to moj ne znam ko. Ja sam da tu treba čovjeka pozvat, čovjeka pitati, čovjeku nešto reći. I da, znači, i ostale stvari koje se rade, znači treba se nešto dogovoriti. Jednostavno, i do toga je došlo do nekih najvećih stvari, znači. Ja ne vidim da to neko i krade, da neko ne krade, znači, ali svakom se može vidjeti. I ako je neko nešto ukro, da se pozove čovjeka, ako je, ako nije. Eto. Svi misle, znači, velim, ne treba radi zle krvi, ne treba mrziti nikoga, a tu se radi, znači, neke stvari da se tu nešto, neke struje, nema tu struja. Mi smo došli tu svi za Vrapče, nismo došli mi za ne znam koga, ne od drugoga. I došli smo za tu našu djecu, ali jednostavno smo si tim nekim poslovima smo se rastali, evo. Jer jednostavno nema sluha za neke stvari, inače nema tu nijakve ni zle krvi, ni ničega, eto. I, ukratko. Samo da kažem, možda gospodin Kruvina pravo, ovo je skupština kao izborna, možda sad to nije za raspravljanje, ali u principu ovo tu jesu članovi i bolje da pričamo otvoreno, da se sve zna, pa makar se nalazimo i sada ovako, ne? Jer se mi ovako skupili ne budemo sigurno u ponedjeljak na večer, pa bomo pričali ti i ja, pa bomo pričali nas dva, pa će pričati njih dva. Ovo barem je sad čovjek prvi put javno rekao neko svoje mišljenje i svoje stavljište, i to je u redu, ne? Bože moj. Pitanja, znači ja sam uvijek tu, ako hoćete sad kogod nek pita, ja ću vam sve objasniti, evo. Znači bez nijakog skrivanja, bez nijakvih smicalica, bez ničega, eto. Mislim, jer mi tu na kraju jesmo radi ovog kluba i
radi toga, jer mi tu živimo oko tog kluba, družimo se i svima nam je interes ono da taj klub, a i svima nama bude dobro ono. Kluba nisu tu trenutno na sjednici. A to oni pokazuju koliko oni vole klub, ne, to je njihovo. Oprostite, možda su ljudi frustrirani, možda ljudi imaju nekih svojih obaveza. Znači, ne treba za ulaz za članarinu, pa bolje je dobro. Znači, ne treba suditi naprijed, nego treba, velim, ako ima, vidi da nema, ja velim. Dobro, ajmo mi zaključiti sjednicu, pa možemo staviti pričat, samo malo. Bivši dopredsjednik, ja bih samo rekao da smo se svi mi učili, da smo sad predsjednik Hrvoje Marić u ovih godinu i pol dana se i naučio nekom poslu, nadam se da će ići samo prema napred. Ono što bi ja volio kao roditelj koji dijete igra u omladinskom pogonu, da se nekakve, bi volio čut od uprave nogometnog kluba Vrapče, koja god da bude, ne sad ova, ne prozivam nikog, da se vidi kakav je plan uopće kluba, na šta se gleda u budućnost, perspektivu, da li razmišljamo da je realno da imamo 450 djece na jednom igralištu koje nije pravih dimenzija, di gubimo na kvaliteti, da li ćemo raditi na kvaliteti ili na kvantiteti da bi imali za funkcioniranje kluba. Evo, to je moje, ne tražim odgovore, volio bi da klub u tom pravcu za budućnost ide, jer nema Vrapče uvjete za 450 djece na terenu koji ne zadovoljava kriterije, da trenira u jednom trenutku 150 djece. Znači, to treba biti cilj Vrapča. I omladinski pogon, naši igrači, evo ja sam konkretno iz tog razloga nekog se razišao. Ali evo, nadam se da će se raditi na tome i da je to budućnost kluba su naša djeca. Od tih 450, da li ćemo imati za 15 godina, dečki, trebamo imati igrače, ne za 5. Zahvalio bih se svim skupštinarima što su me ponovo izabrali i dali novi mandat, povjerenje i nadam se da ću to njihov izbor održati kako je do sada bilo. Samo napredak kluba dalje kod do sada. Klub smo digli na noge, zdrave i još bolje. Hvala. Dejan Kljajić, prvi dopredsjednik NK Vrapče. Pa prije svega zahvalio bih se svima koji su mi predložili, a i na kraju i izabrali skupštinari NK Vrapča. Ja osobno sam i predsjednik odbojkaškog kluba Olimpik koji uspješno vodim već 20 godina i ono što mogu obećati da ću zasigurno se potruditi preslikati uspješnu poslovnu politiku kluba kojeg vodim na NK Vrapče, tako da zasigurno za sljedeću godinu možemo očekivati napredak u odnosu na dosadašnje godine. Kako savjetima, tako radom. Ono što me posebno veseli je da u NK Vrapču u posljednjih godinu dvije ima veliki priliv omladinskog pogona, to je djece, tako da zasigurno NK Vrapče je primjer kako treba raditi na mladima i sa djecom i siguran sam da će u budućnosti to rezultirati velikim i kako nogometnim uspjesima, sportskima, tako i drugim.